Ja sam podobnik Tomislav, rođen sam 31.3.1966. godine. Bio sam zaposlen u gradskoj upravi do prije par dana. Zaposlen sam 2002. Zaposlio sam se u gradskoj upravi kao hrvatski branitelj, odnosno kao hrvatski dragovoljac Domovinskog rata. Tom prilikom sam dobio posao i po tim kriterijima sam došao na posao. Momentalno smo dobili status da smo na raspolaganju, odnosno da smo neraspoređeni. Evo vidimo taj događaj oko Domovinskog rata. Što se to događalo tih godina oko zarobljavanja tenka? Bio sam pripadnik pričinog sastava specijalne policije 90. godina, krajem 90. godine, gdje je nas bilo desetak u pričinom sastavu i, ne znam, 20 u redovnom sastavu specijalne policije. Sudjelovali smo u akciji opkoljavanja Požeške vojarne. Par dana poslije toga, odnosno 21.9.1991. godine, dobili smo dojavu da je iz okupirane Našičke vojarne otišao tenk, odnosno da je napustio Našičku vojarnu prema našem području. Mi smo bili dignuti ujutro i prilikom akcije u kojoj sam sudjelovao kao dragovoljac Domovinskog rata. Sudjelovao sam u akciji pri onesposobljavanju prvog hrvatskog tenka, koji je bio jako važan u to vrijeme, pošto Hrvatska još nije imala naoružanja, ni pogotovo ne takve vrste. Jeste li odlikovani za taj događaj? Dobio sam zahvalnicu i dobio sam spomenicu Domovinskog rata. Ako se možemo vratiti na početak, kako se došli u rat? U rat sam došao 90-ih i prilikom dolaska naoružanje je bilo slabo, te sam uz sam svoju financijsku pomoć sam kupio i pušku, i pancirku, i prvu uniformu, i vezu. Sve sam sam svojim novcem kupio i dragovoljno došao u policijsku postaju. A kako danas živite, radi li vam supruga negdje? Supruga mi radi u Slogi, dobivaju ugovore svakih 15 dana i na minimalcu su, i pitanje je samo dana kad će prestati raditi. Ja? Tako da primanja nisam dobili su za 12. mjesec, dio plaće. Jedva preživljavamo kraj s krajem. Imate li djece? Imam dvoje djece koje se nalaze na školovanju, jedan u srednjoj školi i jedan na fakultetu u Osijeku. Ali koji su vaši koraci za dalje? Nažalost, ništa ne vidimo bolje, jer jednostavno nema nikakvih poslova, žena je završila tekstilnu školu, ne može nigdje dobiti posao osim u struci, a struka je ta, znate kakva je, trenutno na hrvatskom tržištu, jednostavno sve tvornice propadaju.